S ovim će setom osječki osnovnoškolci uskoro na nastavu u prirodi, i to zahvaljujući projektu Hrvatskih voda nazvanom Mali čuvari voda. Istraživačko-edukativni komplet koji je vezan na mali pokretni laboratorij, isto tako i priručnik uz pomoć kojeg mogu koristiti i raditi na zabavan način različite analize. Želja ih je uputiti u nužnost očuvanja voda. Nalazimo se u gradu Osijeku, nalazimo se nedaleko Kopačkog rita, nalazimo se uz rijeku Dravu. Koju se želi dodatno zaštititi velikim infrastrukturnim projektima koje se provodi na području grada Osijeka. Da je naša voda u našem vodoopskrbnom sustavu iznimno kvalitetna za piće, da se gradi i uređaj za pročišćavanje otpadnih voda u Nemetinu. Znači, zatvaramo ciklus da imamo i sigurne zalihe za vodoopskrbu za sljedeće generacije, a isto tako učinit ćemo sve da više ne budemo oni koji na neki način prijete drugim vodama, odnosno rijeci Dravi, već da u cijelosti pročistimo sve naše otpadne vode. Osjećani imaju tu privilegiju da piju jednu od najkvalitetnijih voda u Hrvatskoj, potvrda čega je stigla i iz Osječke gradske uprave. Gradonačelnik je nedavno u gradskoj upravi, dakle za potrebe protokola i kada nam dolaze gosti, zabranio korištenje vode iz boce, dakle upravo želimo promovirati to i ponosni smo na to da u našem gradu imamo kvalitetnu, zdravu pitku vodu iz slavine. I evo, na taj način želimo svima onima koji dođu u posjetu gradskoj upravi to i pokazati. Upravo je na istoku zemlje započela prva sustavna zaštita voda uz vodno gospodarstvo, i to zahvaljujući Josipu Juriju Strossmayeru, koji je 1876. osnovao zadrugu za regulaciju rijeke Vuke. Gotovo 150 godina kasnije nove generacije nastavljaju posao. Škole naime imaju zaista zavidan sadržaj očuvanja, vezano za očuvanje voda, i u svojim programima i kurikulumima. Međutim, evo, ovaj projekt će dati sigurno kvalitet više, a upućuje generacije koje tek dolaze i ovu sadašnju djecu da će se biti potrebno briniti daleko više. Srećom, novi su naraštaj toga itekako svjesni. Mislim da je voda zapravo jedno veliko blago Hrvatske i da možemo biti jako sretni što imamo ovako čistu vodu u našoj zemlji. Važno je da voda bude čista zato da sljedećih godina i kad budemo odrasli da možemo živjeti i da možemo piti vodu iz Osijeka i da čovjek bude čista koji sada. A od sada će i oni svojim malim terenskim pokusima brinuti o vjerojatno najdragocjenijem prirodnom resursu.